Nema je. 27 godina najpoznatiji dječji hor u Bosni i Hercegovini, Prince Skropne, donosi osmijeh u naše domove. Hiljade nastupa, hiljade mališana koji su odrastali i stasali u prave ljude, zahvaljujući druženju i lijepoj pjesmi koju njeguje ova šarmantna skupina. Osjetili smo ih na probama i provjerili kako se zabavljaju. Super mi je na Prince Skropne, najman puno drugara i tako. Koliko često dolaziš na probe, kako je kad snimate pjesme? Pa ja jako često dolazim na probe i super je kad snimamo, bar meni. Hajde da ludujemo ove noće. Hoćemo ti odmah? Da. Hajde te čuj. Hajde da ludujemo ove noći, hajde da ljubi se u moje oči, te su sne kao čokolada, to mi se da pada. Meni je najdraža ova najnovija što učimo. Sve najdraža. Pa ti se da mu ti dan ti je dlan. Pa ne znam baš. Ne znaš baš, ne možda izabereš pjesmu, jel? Imaš ti neku najdražu pjesmu? Imaš. Jel vam ova lijepa što ste sad pjeli? Aha. Uživate ono da budete malo kao trolejbus, jel da? Dječaci naravno vole fudbal, ali su Prince Skropne ipak njihova najljepša ljubavnica. Na početku ja uopće nisam znala Prince Skropne, onda najedu sada one mamine drugarce i tamo su se poznali. Malobrojni u ovoj fantastičnoj ekipi uživaju i ruši djevojčica koje ponekad znaju biti i naporne. Evo Sara, evo mene! Da. A rekli ste me obojica iza kamere da su vam nekad malo dosta. Evo me! Pa, jesu ponekad. Neki su bili raspoloženi i da nam daju informaciju više o tome kako su proveli svoj dan. Pomogla mami. Šta si joj pomagala? Pomagala sam joj da stavim igračke moje. Igračke da složiš, ali ti pomažiš mama? Da. Složiš svoje igračke posle, jel da? Da. Kada smo se uvjerili da su mališani bili vrijedni, Čika Zlaja, kako ga vole zvati, objasnio nam je šta je novo što izlazi iz njihove radionice. Vi ste upravo došli u vrijeme kad radimo pjesme sa novog CD-a, sa prvog inkluzivnog CD-a koji smo radili pred novu godinu u pozorištu mladih. I to je ovako jedan projekat. Pandemija nas je spriječila da to nastavimo. Bila je planirana jedna promocija po BiH gradovima i po centrima. Već smo to bilo govorili sa Ines Kavalec, sa centrom Dajte nam šansu da u tim njenim centrima na prosu što je BiH napravimo pomoć. Međutim, tu smo morali prolongirati. Sedam novih pjesama, dječjih pjesama, dvije, jedna je djeca su vojska najjača, mi smo morali onako staviti zbog djeca Natalića i Veljeni Lošeća, mojih prijatelja, starijih kolega koji nažalost nisu više među nama. Dvije pjesme iz ratnog perioda, pismo, druga je Kad akšan pada. Ali planovi nisu otkazani. Pojedine pjesme sa albuma Sve naše ljubavi uskoro će dobiti svoju video priču. Tu ima i pjesma Pismo koja govori malo, ne spominje se direktno rat koja je napisana 93. I nju sam prije 2-3 mjeseca dogovorio da i Al Bešić nam malo pomogne nekako, da ima tog nekog šmeka. Ima malo srdaha u njoj pa da može to zajednički sa djecom iz Prince Skropne napravimo i da uradimo spot, eto baš sutra imam taj neki dogovor. Prince Skropne uvijek su bile najslađi ambasadori svoje zemlje, ali i čuvari njene historije. Bojan Zec Filipović, moj prijatelj, saradnik, je negdje sredinom maja napisao jednu pjesmu o Srebrenici. A ja već duže vrijeme imam želju da i naša djeca otpjevaju pjesmu o Srebrenici, koja je muzički različita od svega do sad što smo slušali, bar ja tako mislim. Ona je u jednom maniru pop balade, ali onako tekst vrlo, vrlo lijep urađen. Djeca su naša, koja istrema.
nakana da ova pjesma uđe u muzičke čitanke, da uđe u osnovne škole na prostoru čitave Bosne i Hercegovine, zato što je to pjesma koja ne vrijeđa nikog, koja ima jednu smislenu i lijepu priču i dobru poruku. Krajem augusta Princes Krofne ponovo će organizovati festival Djeca su vojska najjača. Snimit će pjesmu o Uni, putovati malo do Bijeća i naravno, što je najvažnije, nastaviti nizati generacije i generacije mališana koji ostaju vjerni širenju ljubavi pjesme i najiskrenijih dječjih osmijeha.